Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. 15. siječnja 1992. godine hrvatsku neovisnost priznalo je tadašnjih 12 članica Europske unije, zbog čega se danas obilježava 30. godišnjica međunarodnog priznanja. Povodom novog dana u crkvi Svetog Blaža održana je misa, koju je predvodio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. U svojoj propovjedi Bozanić je poručio kako je danas važno ne prestajati priznavati sebe u Hrvatskoj, što znači gajiti dobro i otklanjati zlo. Dodao je kako je danas potrebno unutarnje priznanje, što će reći graditi odgovornost prema državi, njezinom dostojanstvu, ugledu i napretku. Da se Hrvatska nije obranila, nikad ne bi bila međunarodno priznata, a najzaslužniji za to su bili osobno prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, hrvatski branitelji, vlada demokratskog jedinstva i hrvatska diplomacija. Naš san je bio da prvo postanemo međunarodno priznati, da budemo članicom svih ključnih organizacija, da budemo a to je na prvom mjestu bili Ujedinjeni narodi, prije toga KES, Vijeće Europe, da budemo članicom jednako tako Europske unije, tada Europska zajednica je bila, i da budemo članicom NATO-a. To je bio naš san i taj san smo dosanjali. Hrvatska je predsjedavala Europskom unijom. Naravno, naš cilj je da Hrvatska bude prosperitetna država, nikad dovoljno pravne države, i to je ono na čemu svi trebamo raditi, a posebno oni koji su na najvišim državnim funkcijama. Ali naš san je ostvaren. Bazično u tom trenutku mi smo primarno mislili na to kako da stvorimo državu koja će biti dio Europske zajednice i koji će biti ravnopravna članica NATO-a. Taj dan nije bio dovoljan, mi smo čekali još najprije 3 godine do veličanstvene vojno-redarstvene akcije Bljesak i Oluja, a onda 3 godine potom, 15. siječnja 1998. godine, mirnom reintegracijom istočne Hrvatske, Hrvatskog Podunavlja, vraćen je ustavno pravni poredak i taj dio hrvatskog teritorija. Borba za afirmaciju, za Hrvatsku suvremenu, demokratsku, modernu, trajao je i u narednom razdoblju, i ovih 30 godina Hrvatska učinila u usporedbi sa onim ranijim razdobljem u bivšoj državi velika postignuća. Dakle, ja, moja obitelj i moja djeca koja su rođeni nakon proglašenja samostalne Republike Hrvatske, sigurno da kroz i naše razgovore, kroz usporedbe, sigurno da mogu biti sretni u ovoj hrvatskoj državi. S druge strane, percepcija svijeta je da je jedna Hrvatska jedna od najljepših zemalja, da je Hrvatska kvaliteta života u Hrvatskoj dobra. Ja sam obišao i hrvatske seljenike koji žele, ne više oni koji se žele vratiti, nego koji se žele useliti. Njih je sve više i više. Od Južne Amerike, Sjeverne Amerike. Prema tome, ako je percepcija pozitivna, a percepcija je uvijek negdje bliža realnosti, ja bih rekao da ovo što smo postavili, da je to jako, jako puno u 30 godina, kada pogledate što je sa onim državama koje još kaskaju, koje su ostale dakle iza nas, koje traže ostvarenje europske perspektive. O 30. obljetnici međunarodnog priznanja Hrvatske razgovarali smo i s našim sugrađanima. Slijedi glas Zagrepčana. Znate što se danas obilježava 15. siječnja? Znam, priznanje Hrvatske. Koje godine su nas priznali? 92. 15. siječnja 92. Dobro, učeni ste, mnogi ne znaju, pogotovo mladi, nemaju blage veze. Dobro, imam ja mladi izgledam, šalim se. Što je po vama dobro, a što loše u Hrvatskoj? A čujete, narod slabo stoji, kao što se vidi.
puno ima penzionera sa malim penzijama. Jel? Ti su praktički na rubu standarda nekog. I znate zaista što je bilo 15. siječnja? Znam. Što? Cvijeća je bilo toliko puno u svim bojama i kroz sve te godine malo svijeće uvenulo. U tom svijećenju o kojem vi govorite, ima danas barem jedna svijećka da je dobra? A, gospođo, u kakvom stanju je cvijeće, što mislite? Odlično. Odlično. Evo, gospođo kaže da je odlično, iako je zima, manje više se sve svrdlo i uvenulo, ali nadam se da će doći proljeće i da će u ovoj državi procvjetati još ljepše cvijeće. Mislite? Nadam se. Što je bilo 15. siječnja 92. Priznanje Hrvatske. Od strane koga? Od strane Evropske unije, svijeta. Da. Kad se svrnete na to i kad gledate današnjicu, što je dobro u Hrvatskoj, što loše? Ajoj, žuri mi se. Vrijete, teško pitanje. Ja mislim da je više dobro nego loše. A sad budemo stavili na vagu. Nekomu je loše biti pijan, a nekomu star. No, vi se ovako sve filozofski gledate. Kako gledate općenito standard? Kad se sjetim 80-ih godina, sve mi je bolje nego onda. Kako gledate na ovaj standard građana i to je dosta na niskih grana? Na standard? Pa je, ali recimo u Zagrebu, Zagreb odskače od drugih dijelova Hrvatske, pretpostavljam. I Berlin vam odskače od sela na Njemačku, to je klasika. Mislim, tu nema nešto. Mislim, kupovna hrana, cijena, sve odnosno na standard. Da, definitivno, sve poskupljuje, plaće stagniraju, bar u ovom sektoru u kojem sam ja, tako da... Pa nije baš onako kak bi si čovjek poželio, kak si je čovjek ovaj... Kako sam mislila kad sam imala kad je sve kretalo i taj optimizam, to kak je to bilo. Molim? Elan pozitivni. Pa ne, onako nekako jedinstvo 90-ih godina i to ono nešto, mislim da to više nikad neću da... Spomenuli jedinstvo, kardinal Bozanić je danas rekao zanimljivu stvar, predvodeći misno slavlje, nešto prigodno. Rekao je, ima nas malo u Hrvatskoj, ne smijemo se dijeliti. Kako to kom? Pa, znate šta? Bojim se da radije ne bi komentirala. Što je pomoć, dobro, a što loše u Hrvatskoj? Šta je dobro, šta je loše? Dobro je što imamo Hrvatsku, konačno, nakon toliko godina to je. A ovo sve ostalo, loše. Znači imamo nažalost. Nešto, a sve ostalo loše. Da, ali nažalost, da. Puno odlazi mladih van i to nije dobro. I slabe plaće, slabe mirovine. Eto, zanimljivu stvar danas rekao gospodin kardinal Bozanić, predvodeći misno slavlje ili prigodno misno, rekao je, ima nas malo, ne smijemo se dijeliti. Kako to komentirate? Pa, ne smijemo se dijeliti, misli da možda na političke stranke koje su nesložne, koje to u Srbiji, mislim, nisam vidjela ili nekim drugim zemljama, mislim da bi trebali biti složni, da ne jedni protiv drugih ići. To nije dobro. To stvara razdor, gdje god je razdora, nije dobro. U protekla 24 sata zabilježeno je 8958 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva 55046. Na bolničkom liječenju je 1688 pacijenata, a od toga je na respiratoru njih 229. Nažalost, 35 osoba je preminulo. Zaključno s jučerašnjim danom cijepljeno je 56,16% ukupnog, odnosno 66,87% odraslog stanovništva. Kao odgovor na pojačano širenje epidemije i porast novozaraženih koji imaju sve veću potrebu za testiranjem, Ministarstvo zdravstva donijelo je odluku da se u ordinacijama obiteljske medicine vrši testiranje brzim antigenskim testovima, takozvano BAT-ovima, a koje počinje od ponedjeljka 17. siječnja. Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine osudila je tu odluku ističući organizacijske poteškoće, epidemiološku ugrozu drugih pacijenata i brojne druge probleme. Više o svemu razgovarali smo s Natašom Ban Toskić, predsjednicom KOHOM-a.
Zbog omikrona i pritiska građana na testiranje PCR testovima koje traje danima, kako naručivanje, tako i čekanje rezultata, ministar zdravstva i stožer donijeli su odluku kako se prelazi na brže antigensko testiranje, koje pak pada na leđa obiteljskim liječnicima. Tako je najavio krizni stožer i ministar. Ta najava je išla još prošlog utorka, 11. siječnja. Međutim, mi evo do danas zapravo ne znamo točno kako će to organizacijski izgledati, a najveći dio naših ordinacija još nije niti dobio te famozne brze antigenske testove. Ono što smo kao obiteljski liječnici uvijek naglašavali jest da mi ne bježimo od posla. Taj dio zapravo je najlakši dio posla. Gurnut štapić u nos. To si ljudi danas već i sami rade. Dnevno se u obiteljskoj medicini zbrine 200 do 300 tisuća ljudi. Ljudi imaju svoje bolesti od prije, kako kronične, tako i onkološke. Uz to, 85 do 90% svih slučajeva korone prati obiteljski liječnik. Postavlja se pitanje koji su uvjeti i kapaciteti obiteljskih liječnika za raditi brze antigenske testove. Kao problem isticali smo, ističemo i nadalje, je što će, ukoliko ćemo se sa time baviti, taj dio svojeg radnog vremena biti nedostupni svim ostalim pacijentima, pa i COVID oboljelima koje konzultiramo telefonom i po potrebi pregledavamo, ili u kućama ili u posebnim COVID ambulantama. Isto tako naglašavamo da su vrlo upitne mogućnosti pridržavanja epidemioloških mjera, sprječavanja širenja zaraze i odvajanja bolesnih od korone, od onih koji imaju sve one druge bolesti koje nisu nestale. No, usprkos tome, Ministarstvo zdravstva donijelo je odluku da se u ordinacijama obiteljske medicine vrši testiranje brzim antigenskim testovima, koje počinje od ponedjeljka 17. siječnja. U ovom trenutku vam ne mogu reći kako će to od ponedjeljka izgledati, jer te problemske točke još nisu riješene i većina liječnika, pa i domova zdravlja, ustanova, ne zna u kojim će to prostorima i ako uopće i pronađu posebne prostore, zapravo organizacijski riješiti ove probleme, jer jako velik dio liječnika, odnosno broj liječnika, bi trebao koristiti možda jednu zajedničku prostoriju, a kako će to vremenski se oni rasporediti i očigledno, logično je da to neće moći biti u isto vrijeme, na početku ili na kraju radnog vremena, to još uvijek postaje velika nepoznanica. Vjerujem da jedan dio mojih kolega koji možda nema liječnika u kontrasmjeni ili možda ima neku mogućnost, neke prazne prostorije, će i raditi te brze antigenske testove. Možda oni koji se ne smatraju previše opterećenima će i naći vremena za to, ali to sigurno neće biti ujednačeno na razini cijele države i preostaje nam za vidjeti kako će to sve izgledati od ponedjeljka. Mislim doista da ništa neće početi funkcionirati u punom pogonu baš od ponedjeljka 17. Uz to, obiteljski liječnici o novoj radnoj obavezi saznali su putem medija, s pres konferencije ministra zdravstva, a naknadno su dobili upute koje uz to nisu precizne. Isto tako moram reći da smo mi dobili uputstva od HZZO-a i od ministra o postupanju tek 13. dva dana nakon presice stožera, a i ta uputstva nisu nimalo precizna. Veliki problem predstavlja i odluka HZZO-a da plaća izvršenje brzih antigenskih testova isključivo i samo po pojedinom liječniku u njegovoj ordinaciji i ne predviđa mogućnost korištenja zajedničkih punktova. Ako smo do sada radili PCR testiranja u cijeloj državi, u svim bolnicama, u svim zavodima za javno zdravstvo, na način da su se ona radila na otvorenom, u kontejnerima, uz pomoć administratora, dodatnog tehničkog osoblja, dodatnih sestara, i to se pokazalo kao nedovoljno učinkovito za savladati sav ovaj očekivani veliki broj testiranja, onda doista ne mogu se kao liječnik ne upitati kako će to sada biti moguće raditi u zatvorenim prostorima miješajući zdrave i bolesne. No o očitom potencijalnom epidemiološkom problemu epidemiolozi šute.
Nažalost, moram reći da od epidemiologa nismo zapravo čuli ništa. Obratio nam se putem presice ministar i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, dr. Capak, mislim da on nije epidemiolog, a od epidemiologa putem njihovih stručnih društava ili od istaknutih epidemiologa pojedinačno zapravo nismo čuli ništa. Prije dva dana na HTV-u gospođa Majer iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo je i sama rekla da je neprihvatljivo da se miješaju bolesni i zdravi i da vjeruje da će se to na neki način riješiti. Eto, to je bio jedini istup što se tiče epidemiologa, ali to do sada nije riješeno. Kohom upozorava kako je obiteljska medicina jedina zdravstvena struka koja je 2020. godine prema izvješćima Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u odnosu na 2019. godinu povećala broj kontakata na oko 42,4 milijuna, a taj će broj u 2021. godini biti daleko veći, a pogotovo u 2022. Na nama je nevjerojatno opterećenje i kontinuirano nam se delegiraju novi zadaci. Zapravo ne mogu ne biti iskreno začuđena i konsternirana činjenicom da u 21. stoljeću, stoljeću sve ukupne informatizacije digitalnih rješenja nije bilo moguće naći u Hrvatskoj neko digitalno rješenje da se nas rastereti svog tog ukupnog dodatnog administrativnog posla. Na trgu Kralja Tomislava u 18 sati počeo je prosvjed kojim se želi istaknuti nezadovoljstvo i protivljenje uvođenju i primjeni COVID potvrda. Prosvjed koji se osim u Zagrebu odvija u još 14 gradova diljem Hrvatske organizira inicijativa Slobodni zajedno. Idemo sada i uživo do Tomislavca gdje je tko drugi nego naš Igor Petrović. Igore, čujemo se. Evo, Marina, čujemo se, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Zajan televizije. Naravno, Igor i Zajan televizije su tu, prate prosvjede još od početka, od prije godinu i pol. No, ovo je prvi ovogodišnji novi prosvjed. Serija novih prosvjeda je krenula danas, simbolično na 15. siječanj, a kud bolji sugovornik za ovu temu nego tako Andrija Klarić, čovjek koji je podsjetimo za vrijeme lockdowna otvorio teretanu. On je svojevrsni simbol otpora protiv COVID potvrda i podjela ljudi na cijepljenje i necijepljenje. Gospod Klarić, dobar dan, poštovanje. Dobro večer. Što, kako, zašto krenula je nova serija u čak 15 gradova, ako sam dobro primijetio? Pa nakon događaja krajem prošle godine, 20. studenog, kada smo veličanstveno na Trgu bana Jelačića se okupili da pokažemo što mislimo o mjerama, ujedinili smo se u cijeloj Hrvatskoj i krenuli smo organizirano pod zajednički nazivom Slobodni zajedno. I sada idemo u 15 gradova. Dakle, ide Korčula, Split, Zadar, Rijeka, Pula, Zagreb, Samobor, Varaždin, Osijek, Slavonski Brod, Nova Gradiška, Požega, Kutina i Čazma. Simbolično današnji dan, 15. siječanj. Da, evo baš početak, prvi govor će biti vezan za to. Dakle, točno 30 godina na današnji dan smo bili priznati. Tada smo se osamostalili i po priznanju drugih. To je bila volja hrvatskog naroda. Međutim, danas 30 godina poslije, pitanje da li smo slobodni. Jer u slobodnom društvu nema podjela, nema onih koji vrijede više ili manje, nema onih koji nešto smiju ili ne smiju. Postoje samo svi jednaki građani Republike Hrvatske, hrvatski narod. Međutim, svjedoci smo toga da tako nije. Covid potvrde su tema. Rekli ste ono što mi je jako zanimljivo, da se ovaj put borite po navodnicima i za cijepljenje, jer velikom broju ljudi koji su se cijepili istječu Covid potvrde. Tako je, da. Dakle, što sada? Ti kojima ističu COVID potvrde, hoće li uzeti dalje booster, 3, 4, 5, do kad? Isto tako oni koji su preboljeli, koji su stvorili dugotrajni imunitet, sada više ni oni neće imati pravo ako su davno bili bolesni. Dakle, besmisao tih mjera je jasan. Budućnost je također je pitanje na koji će se oni naći ponašati prema nama. Smatram da ovo neće stati dok narod ne kaže dosta.
Kakva je situacija organizacijska? Svi ste se udilili podijeliti širom u inicijativi Slobodni zajedno. Kako to sad funkcionira? Pa generalno mi koordiniramo. Mi smo aktivisti i tu nema strukture nekakve stručne ili organizirane na način da smo neka stranka. Mi jednostavno koordiniramo, za svaki grad postoje određeni koordinatori. Svi su dobro došli. Kogod podržava ukidanje ovih fašističkih mjera je dobro došao, neovisno toga koje političke struje, što misli o politici službenoj. Glavno da svi tražimo ono što je važno, a to je slobodu i građanska prava koje su nam ustavom zagarantirane i prirodnim pravom zagarantirana, a sad nam je to oteto. Covid potvrde su izazvale mnogo tenzija, ima mnogo mučnih klipova koji ne dolaze u takozvane mainstream medije koje se šire društvenim mrežama. Pa evo, sad sam čitao jučer jedan članak ili danas je to bilo u pitanju gdje su priznali, mislim da je Guardian u pitanju, gdje su priznali da su upravo Covid potvrde razlog zašto se Omikron ovako brzo širi. Dakle, oni koji su cijepljeni nose najveći postotak novo zaraženih Omikronom, a oni upravo mogu slobodno dolaziti gdje god žele i raditi što god žele. Prema tome, evo, mislim da je jasno da ta Covid potvrda nema ni zdravstvenu ni znanstvenu osnovu. Što kažete, neki dan smo bili, treba podsjetiti ljude i na verbalni delikt. Hrvatska liječnička komora po navodnicima progoni sve one liječnike koji su se usudili zadnjih godinu dana istupiti javno i reći neki svoj stav. Pa ove mlađe generacije, mlađe od mene, ni ne znaju što znači verbalni delikt. To je postojalo u bivšoj Jugoslaviji. To je jedan od razloga zašto smo željeli izaći iz te bivše Jugoslavije, u kome nisi mogao slobodno misliti, a ne daj Bože spomenuti nekoga na vlasti, ne znam, uvrijediti Josipa Broza. To je bilo za zatvor i mnogi jesu bili u zatvoru zato što su zbijali viceve sa Josipom Brozom. Sad je to drugačije. Sad je tu Plenković, sad je tu liječnička komora. Ako neko kaže ja se s vama ne slažem, može nastradati. Dakle, nismo se puno odmakli zadnjih 40 godina izgleda. Evo samo zadnje kratko pitanje, kako će to funkcionirati svaku subotu, kako je to namijenjeno? Da. Dakle, pozivam sve građane da se u svakom gradu u kojem se, a to raste broj gradova, u času je 15, što sam brojio na početku, da dođu u 18 sati, da iskažu svoj bunt, da iskažu svoje mišljenje o mjerama. Ima još gradova koji su se pridružili, koji će se pridružiti u budućnosti, da nas bude što više, jer to je najbolji način da jasno damo do znanja vlasti da je dosta. Može, evo, gospodin Klađu, hvala. Samo za ponoviti, znači prvi ovogodišnji novi prosvjed, serija 15 gradova, na Tomislavcu se okupilo oko 200-300 ljudi, ljudi se pristižu. Evo, to je to za sada od mene. Igore, hvala tebi i tvome sugovorniku, a mi nastavljamo dalje sa sportskim vijestima. Od 20 sati i 30 minuta hrvatske rukometaše na europskom prvenstvu čeka utakmica protiv Srbije, koja će vjerovatno odlučiti jednog putnika u drugi krug eura. Osim poraza od Francuske, kao boje muči i koronavirus. Zbog pozitivnih nalaza Leona Šušnje i Lovre Mihića, izborni Horvat pozvao je Valentina Ravnića i Željka Musu. Dobra vijest je da se momčadi nakon završetka izolacije priključio Luka Cindrić. A samo nekoliko sati prije utakmice novi problem. Pozitivan nalaz dobio je Zvonimir Srna, koji zbog toga neće igrati večeras niti protiv Ukrajine u ponedjeljak. Oslabljena Hrvatska poražena od olimpijskih prvaka Francuza, dok je Srbija u prvom kolu eura bila bolja od Ukrajine. Sada slijedi ključni dvoboj za prolazak dalje. Znali smo i uoči prvenstva da nam je to krucijalna utakmica bez obzira na rezultat sa Francuskom. To je utakmica koju moramo dobiti. Znamo u Srbiji manje više sve, nema tu velikih nepoznanica. Mislim da će više odlučivati ovaj nerukometni dio, znači ko će se uspjeti dobro pripremiti, ko će biti psihički stabilni, ko će biti mirni. Mirni ne mogu biti naši igrači ni stručni stožer kada se, zbog pozitivnih testova na koronavirus, situacija u momčadi svakodnevno mijenja. Izbornike za utakmicu protiv Srbije pozvao Željka Musu i Valentina Ravnića nakon što su Leon Šušnja i Lovro Mihić bili pozitivni na testu. David Mandić susret će propustiti zbog kazne, odnosno plavog kartona kojeg je dobio u utakmici protiv Francuske. Dobra vijest je da je izolaciju završio Luka Cindrić te se priključio momčadi. A momčad Srbije, izbornik Horvat, je detaljno analizirao.
Srbija uvijek imala jako dobre individualce, sad je ovaj put je došla s jednim dobrim timom na ovaj prvenstvo i to je daje određenu snagu. 6-0 sa dva pivotmena jaka u sredini, dosta plitki, agresivni su na halfovskim pozicijama, vuku leđa, dosta zabivaju lakih golova, pogotovo preko te desne strane, desna krila su im tu dominantna. U napadu se sve vrti oko Kukića srednjeg vanjskog i evo spremamo se da te njihove špice otupimo što je više moguće. Dvoboj s Francuskom bio je debi na velikim natjecanjima za Zagrebovog lijevog vanjskog Zvonimira Srnu. Pa sigurno s novim izbornikom da se digli, donio te neke nove stvari u njihovu igru. Odradili smo analize. Sigurno ćemo se dobro pripremiti isto kao za Francuze i da zadržimo ovu borbenost. Da naši igrači imaju još borbenosti, ističe pivot Marin Šipić. Mislim da su ljudi puno manje očekivali od nas nego što smo mi sami od sebe. Mi smo znali koliko možemo jer smo trenirali već 3 tjedna, vidjeli smo kako smo, kako izgledamo i znali smo da možemo koliko su god Francuzi jaki, da ih možemo napasti, iznenaditi. A ljudi možda vani kad su vidjeli popis nisu puno očekivali od nas i zato su se iznenadili kad smo odradili dobro. Ja im samo mogu reći da imamo još u nama rezerve i možemo bolje i to ćemo i pokazati. Što mogu protiv Srbije, Kauboji će pokazati od 20 sati i 30 minuta. Ne znamo koliko ćemo još morati čekati dok Sljemenska žičara vrijedna više od 700 milijuna kuna konačno ne proradi. No čekati više ne moraju ljubitelji snježnih radosti jer počela je sezona skijana na Sljemenju. Crveni spusti i bijela livada otvoreni su za građanstvo svaki dan od 9 do 16 sati, dok zeleni i plavi spust za sada neće raditi zbog nedostatka snijega. I ovogodišnja sezona skijanja provodi se uz posebne mjere, pa je tako broj osoba koje mogu istovremeno koristiti staze usklađen s propisanim epidemiološkim mjerama, zbog čega će raditi kontrole i nadzora u prodaju biti puštene samo dnevne karte, a do daljnjega još nema noćnog skijanja. Cijene dnevnih karata radnim danima su 40 kuna za djecu i 70 kuna za odrasle, dok su subotom i nedjeljom cijene 50 kuna za djecu i 100 kuna za odrasle. Hoće li nam i kraj tjedna proteći u sunce i ugodne temperature za ovaj dio godine, pogledajte u nastavku. U Zagrebu će u prvom dijelu dana biti magle i niske na oblake, dok će popodne biti većinom sunčano. Vjetar slab, jutarnja temperatura od -4 do -2, a najviša dnevna oko 5 celzijevih stupnjeva uz moguće zadržavanje magle i niža. U ostatku Hrvatske bit će većinom sunčano, osobito na Jadranu i uz njega. U noći i ujutro u nizinama unutrašnjosti mjestimice magla i niski oblaci. Vjetar slab, na Jadranu ponegdje umjeren jugoistočni i jugozapadni. Najniža jutra temperatura zraka od -7 do -2, na Jadranu od 3 do 7. Najviša dnevna od 4 do 8, a na Jadranu od 11 do 16 celzijevih stupnjeva. Nastavlja se razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika. Srčane bolesnike i bolesnike s respiratornim bolestima u unutrašnjosti zemlje upozorava se na adekvatnu zaštitu od magle. Danju će vremenske prilike za mnoge biti ugodne, a lagane šetnje uz prikladno odijevanje mogu pridonijeti dobrom općem stanju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ugodan ostatak večeri, doviđenja.